Miroslav Maškarin trudi se živjeti normalnim životom, razmišlja o daljnjem školovanju u Zagrebu, no za to nema financijskih mogućnosti. Prije 4 mjeseca tražio je novčanu akontaciju od Riječke bolnice i Ministarstva zdravstva. Platio bi školovanje, a taj bi se iznos odbio od naknade štete koju će jednom nada se i dobiti. Jer mi treba normalno prilagođen smještaj, ne mogu živjeti u domu ili u nekom neprilagođenom stanu i samo školovanje je skupo, tako da to sam ne bi mogao financirati. Iz Ministarstva zdravstva šturi odgovor kako se pripremaju tražiti rješenja za Miroslavov slučaj. Iz Riječkog KBC-a ni riječi. Iz Ministarstva obrazovanja za Miroslava ljepše vijesti. Prvu minutu kad položi razredbeni ispit, kad upiše jednu visokoškolsku obrazovnu instituciju, ministarstvo, odnosno ja osobno ću donijeti odluku o njegovom stipendiranju tijekom cijele trajanja njegove edukacije. A uz ovakve pozitivne vijesti u Miroslavovom životu još je jedna. Ona je i razlog zašto želi studirati u Zagrebu. Razlog još življenja u Zagrebu jer mi je cura iz Zagreba, pa računa da bi mi čekao ugodno s korisnim bilo bolje i izdržljivije. Sudski raspad slučaja Maškarin se ne nadzire. Nagodba između odvjetnika i ministarstva u vezi odštete još nije postignuta, a kazneni proces protiv liječnika koji su ga operirali nastavlja se tek na jesen. Možda upis na fakultet i život s djevojkom ipak učine Miroslavu život ljepšim.